Drage gledateljice i dragi gledatelji mreže TV Zagreb, lijepi vam pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije S gornjega grada. Kao što dobro znate, emisije u kojoj sa gradskim zastupnicama i zastupnicima razgovaramo o aktualnoj situaciji u hrvatskoj metropoli u gradu Zagrebu. Zadovoljstvo mi je pozdraviti moju današnju gošću, gradsku zastupnicu iz redova Zagreb je naš, gospođu Marijanu Sumpor. Gospođo Sumpor, lijepi vam pozdrav i dobro nam ponovno došli u emisiju. Zahvaljujem na pozivu i također pozdravljam lijepo. Prije nego što krenemo sa razgovorom, pripremili smo jedan prilog, budući da je netom eto završena 12. sjednica Zagrebačke gradske skupštine. Predlažem, dragi gledatelji, da pogledamo taj prilog pa ćemo ga kasnije prokomentirati. 12. sjednica Zagrebačke gradske skupštine započela je utvrđivanje dnevnog reda i stankama zbog konzultacija klubova zastupnika. Nakon stanki izglasan je dnevni red od ukupno 28 točaka, te se krenulo na aktualni sat u kojem su zastupnice i zastupnici postavljali pitanja gradonačelniku Tomaševiću. Zastupnicu stranke BM3653 Gordanu Rusak zanimala je aktualna situacija vezana uz projekt koji se odvija u dječjoj bolnici Srebrnjak. Projekt Centra za translacijsku medicinu je jedan od najvažnijih znanstveno-istraživačkih projekata u povijesti Hrvatske. Jedino se Sumamed, otkriće Sumameda može usporediti po značaju sa značajem tog centra. A upravo smo svjedoci onoga što se događa, a to je da taj projekt propada. I naravno, već po navici, gradonačelnik krivnju prebacuje na bivšu vlast. Ništa novo, na to smo već navikli. U srpnju 2019. godine potpisan od strane Srebrnjaka sa SAFU-om i sa Ministarstvom znanosti projekt za CCTM u vrijednosti 430 otprilike milijuna kuna. U srpnju 2019. I vi sad kažete da je u travnju 2021. potpisan ugovor sa izvođačem radova. 2 godine nakon što je potpisan ugovor za projekt. Znači 2 godine, znači u projektu koji je trebao trajati 2 godine i 8 mjeseci, vi se hvalite i kažete kako je 2 godine nakon toga je konačno potpisan ugovor sa izvođačem radova. I pazite, još ste i rekli, do 2023. godine, iako je projekt trebao trajati do ožujka samo 2023. Klub zastupnika Mosta optužuje gradonačelnika za dorađivanje verzija programa za mlade, u kojem se mogu primijetiti bitne razlike. Ovakav odnos, ovo je istina, ovakav odnos gradonačelnika Tomaševića prema povjerenstvu kojeg je sam izabrao i u kojem je sam izabrao članove, pokazuje na koji način poštuje ona povjerenstva koje sam naziva neovisnim. Ja još moram reći da je ovo vrlo vjerojatno odgovor gradonačelnika Tomaševića na reakciju, burnu reakciju javnosti koja se zgrozila nad idejama koje gradonačelnik Tomašević promiče kroz program za mlade. Postoji povjerenstvo koje ga utvrđuje, nakon toga, to jest radi draft programa. Nakon toga je bila tematska sjednica odbora za mlade u gradskoj skupštini. Nakon toga je gradski ured utvrdio konačan prijedlog koji sam ja poslao u gradsku skupštinu i on će se ovdje raspraviti i usvojiti. I u tom smislu, znači, uloga povjerenstva je da izradi draft, ali ne na kraju da ga usvaja. Niti je predlagatelj povjerenstva, nego je predlagatelj sam ja kao gradonačelnik. A što se tiče akcijskog plana, koji se spominje da se mijenjao nešto znatno, taj akcijski plan uopće se niti ne izglasava danas. Ne izglasava ga čak ni gradska skupština. On se informativno nalazi uz program djelovanja za mlade, međutim, usvajam ga ja i to tek nakon što ga povjerenstvo pregleda, što će biti negdje tek u jesen. Na sjednici ukupno 28 točaka dnevnog reda, a točke koje posebno treba izdvojiti su izvršenje proračuna grada Zagreba za 2021. godinu, gospodarenje otpadom, program za mlade i projekt Dječje bolnice Srebrnjak. Vidjeli smo, dakle, što se sve događalo na 12. sjednici Zagrebačke gradske skupštine. Gospođo Sumpor, ponovno jedna burna sjednica, ako tako možemo reći. Eto, trajala je do 1 sat poslije ponoći, 28 točaka i dosta, dakle, tih zanimljivih točaka dnevnog reda koje bi možda trebalo izdvojiti. Ne mislim, dakle, da su neke druge točke možda malo manje važne, ali jednostavno neke točke oko kojih se podiže dosta prašine, prvenstveno iz redova oporbe. Kao što smo vidjeli, eto, pitanje na aktualnom satu zastupnice Rusak, a to je bolnica Srebrnjak. Eto, dakle, optužuje se, dakle, gradonačelnika Tomaševića za provođenje, odnosno neprovođenje ovoga projekta. Pa kako biste vi to komentirali?
Bolnica Srebrnjak je primjer koji nam može poslužiti upravo i za sve druge projekte koje će uslijediti kad govorimo o financiranju iz Europske unije, ali isto tako kako ljudska zloba može uništiti i najbolju ideju koju je netko osmislio. Kad govorimo o Srebrnjaku, to je bolnica koja je bila na iznimno dobrom glasu po kvaliteti usluge, po zadovoljstvu korisnika bolnice, po zadovoljstvu djelatnika bolnice. Znači, to je jedan ambijent u kojem zapravo svaki projekt može cvasti i imati pozitivne rezultate. Međutim, kada se uplete ljudska zloba i ljubomora, imamo ovu situaciju. Znači, u proljeće 2019. godine potpisan je ugovor. I još i stari ravnatelj također bio na svojoj funkciji koji je međuvremenu smijenjen. Te godine isto tako bio i novi zakon o sustavu zdravstva koji je nalagao da upravna vijeća imaju još i predstavnike države i da bude broj za dvoje ili troje ljudi veći, ovisno o ustanove. I taj dio nije bio ispoštovan. Znači, imali smo situaciju da upravno vijeće kojem je predsjedala profesorica Stavljanić Rukavina nije zakonski ispoštovala širenje tog upravnog vijeća, a donosila se odluka te jeseni 2019. da se smijeni ravnatelj Nogalo koji je do tad bio jedan od najboljih ravnatelja u Zagrebu. Barem je imao, bio na takvom glasu. Sjećamo se i onih scena i suza u očima kada je istupio sa svojim djelatnicima ispred bolnice, kada je dobio informaciju da je smijenjen. Znači, imao je podršku svojih radnika. Međutim, kroz te naredne dvije godine puno toga se promijenilo. Od toga da smo zapravo saznali više o samom projektu koji je problematičan iz više razloga. Mi smo na skupštini jučer čuli samo jedan segment problema vezan za provedbu projekta i vezano za građevinski dio. Međutim, on je znanstveni projekt. On je projekt koji zapravo povezuje cijelu jugoistočnu Europu i taj translacijski centar je pokazni primjer visoke razine medicinske znanosti u Hrvatskoj i mogućnost da se financiraju investicije u novu opremu, u novu zgradu i da se provode nova znanstvena istraživanja. Vrlo važan projekt da pođe. Tako je. Znači, on je na nacionalnoj razini važan, ali ne samo nacionalnoj, nego i na europskoj razini. Međunarodno je zapravo, da. I u tom smislu je bio cilj ne samo izgraditi zgradu i opremiti ju, nego isto tako i provesti znanstvena istraživanja i objaviti rezultate. A i educirati samim time nove mlade liječnike i da postane još i kvalitetnije. Omogućiti, znači, taj i pomladak i da se zapravo može kroz jednu širu suradnju unapređivati ta grana medicine. Projekt je bio ugrožen od samog početka. Godinama je trajao proces pripreme projekta, međutim, promašeno je u činjenici da za znanstvene istraživanja trebate više vremena. I u te manje od 3 godine je trebalo izgraditi građevinu, opremiti ju, upotrijebiti tu opremu i objaviti u međunarodnim znanstvenim časopisima. Tek tada bi se svi oni zahtjevi za nadoknadu sredstava, jer mi svaki taj trošak moramo kao grad predfinancirati. Sama bolnica nema vlastita sredstva, dovoljno da bi mogao ani grad Zagreb također, od 430 miliona kuna isfinancirati. Grad posudi novce bolnici, provedu se radovi i onda se traži povrat sredstava. Međutim, morate zadovoljiti kriterije. To je za građevinski dio. A da bi cijeli projekt bio uspješan, mora biti objavljeni radovi. I to se ustanovilo i onda još, naravno, radovi su ugovoreni 2021. u proljeće, znači 2 godine kasnije, bio je potres, pandemija, znači to su nekakvi opravdani razlozi. Međutim, već je bilo izvjesno da se neće ovaj znanstveni dio moći realizirati i sam projekt je po tome bio ugrožen, već na samom startu. I sad smo, skoro bi trebao završiti projekt, možemo dobiti produženje, međutim, vrlo je izvjesno da ovih 4% koje je do sad utrošeno je novac koji grad može izdržati i vratiti ako odluče da raskinu relativno izvjesno da se neće moći rezultate realizirati. A ako se ide dalje u projekt, grad mora isfinancirati, znači, preko 400 miliona kuna, a ne znamo da li ćemo stvarno uspjeti ostvariti te rezultate. I u tom smislu je to pokazni primjer i za sve druge i županije, i gradove, i općine u Hrvatskoj, kada ulaze u velike projekte koje financiraju iz europskih fondova,
a nemaju vlastita sredstva ukoliko dođe do tih takozvanih financijskih korekcija. I ako imamo 100% korekcije, to može biti bankrot za neki grad, neku općinu. Za grad Zagreb ne bankrot nužno, ali velike poteškoće u uvjetima. Apsolutno. A s obzirom na uvjete u kojima se nalazi grad Zagreb. I velikih dugova naslijeđenih i manjka koji nije bio evidentiran, kojeg sad kroz nekoliko godina moramo otplatiti. Nadamo se da će se ipak ta situacija pozitivno rasplesti, da će Srebrnjak postati, eto, ne samo bolnica, nego jedan veliki medicinski centar. U budućnosti držimo fige, evo, da se to zaista i dogodi. Vidjeli smo također u prilogu kako je klub zastupnika Mosta napao, dakle, gradonačelnika Tomaševića uz taj program za mlade, da je to zapravo izmijenjeni program, da to nije ono što je trebalo biti. Pa kako vi to komentirate to? Program za mlade je zanimljiv primjer s jedne strane i sadržajno, i s druge strane isto politički i ideološki. On je bio naravno predmet sad rasprava političkih između različitih opcija u gradskoj skupštini i medijski je to dosta bilo popraćeno. Koji je bio argument zapravo za tu raspravu? Isključivo jezični izričaj. Čak ne bih rekla da su i te osobe koje su na neki način bile oslovljene sa osobama koje menstruiraju, i taj pojam kao takav nije bio definiran kao koji cilja na dvoje, troje ljudi koji ima posebnu situaciju u životu ili odabir ili životno stanje. Međutim, to je nadpojam, on je relativno nov i tu govorimo čak i o jezičnim inovacijama koje mogu biti nerazumne za određene... Oproba ih jako dobro koristiti, to smo primijetili. Normalno da je to onda bilo i potice da se onda pokrene politička rasprava. Ja bih s druge strane istaknula da je program za mlade izuzetno vrijedan dokument. Bez jasnih ciljeva, bez jasnih mjera koje želimo provesti i aktivnosti, jako je teško nekom gradskom uredu provoditi sve one politike za koje je nadležno. Program za mlade je upravo sada jedan moderan dokument, rađen je u suradnji sa predstavnicima korisnika. Mladi su sudjelovali u izradi, radilo se u fazama, sudjelovali su naravno i predstavnici različitih ustanova, institucija, gradskih ureda, i taj dokument je sazrijevao kroz vrijeme i mi smo u principu dobili jučer zadnju verziju tog predloška za usvajanje. Međutim, nije tu kraj. Kad imamo program, definirali smo što hoćemo. Jako je bitno znati koji su problemi i kako ih želimo riješiti. Međutim, pitanje je čime. Zato služi akcijski plan u kojem je onda do detalja razjašnjeno koje će se aktivnosti provoditi, koji se rezultati očekuju, i onda imamo onaj treći korak, a to je proračun, koji onda uparujemo sa svim tim aktivnostima i projektima koje će se provoditi u narednim godinama. Program mladih je do 2025. godine, proračun se isto donosi za više godina, i onda ćemo imati jasnu poveznicu između proračuna koji treba služiti provedbi programa i svih tih aktivnosti o njemu. Kada već spominjete to proračun, jedna od točaka dnevnog reda na sjednici bilo je izvršenje proračuna za 2021. godinu. Kao što je nekako bilo i za očekivati, oporba ga nije prihvatila. A kako vi komentirate izvršenje? Znači, izvršenje proračuna za 2021. godinu je na neki način crta koju možemo povući. To je, pola godine je bilo u mandatu nove vlasti i ono što smo naslijedili su gledatelji sigurno i puno puta čuli da smo naslijedili preko 1.200.000.000 kuna manjka. Ne govorim o zaduženju koje je bilo planirano ili deficit koji je bio vidljiv u proračunu koji je bio usvojen, nego nešto što je bilo nevidljivo i otkriveno od državne revizije. Znači, to su dugovi koje su još dodatno opteretile proračun za 2021. godinu, i čuli ste sigurno za onih 1.000.000.000 kuna koja je bila planirana kao prihod za proračun prodajem grad imovine, prodajem grada Zagreba. Stara tema koja se provlačila, gradska imovina. A radi se o lokacijama koje su toliko zahtjevne i pravno i imovinsko, i uopće pripremiti da bi ju neko kupio, to će trajati godinama. Tako da se ta najvrednija imovina u centru grada bila planirala da će se realizirati u godinu dana, što je bilo već unaprijed. I zakrpati malo proračun zapravo. I sad ako vi znate da ćete, ne znam, 10% proračuna namaknuti prodajem koja neće biti, već je tu rupa unaprijed.
I sad je prvi zadatak bio, onaj prvi rebalans sredinom prošle godine, da se ta rupa zatvori. Što to znači? To znači da morate rezati na drugim pozicijama, da morate štediti. Da bi proračun opstao zapravo. I to se zove stabilizacija financija grada Zagreba. A to je temeljni preduvjet za financiranje svih budućih projekata. Kada vi pokažete financijskom sektoru, međunarodnim financijskim institucijama koje financiraju razvojne projekte, da je grad i gradska poduzeća, uključujući holding, da su u stanju dobro voditi financije. To nam je bilo prvo što smo trebali ekonomski poduzeti. To je znači stabilizacija financija i tek se sad, pa možda još i kroz godinu, dvije, može govoriti o stabilnim financijama u gradu i da stvari funkcioniraju puno jasnije, nego jednostavnije da, i transparentnije. Kada ste već spomenuli eto i holding, na presici uoči dakle, sjednice, Klub zastupnika HDZ-a i HSLS-a objavio dakle, da će tražiti javni uvid i da se javno objave dakle, neki od ugovora u Zagrebačkom holdingu. Ne bi se želio spominjati eto imena, ali iz HDZ-a su poručili dakle, da se dosta dobiva dodataka na plaću koji se ne bi trebali dobijati. Uglavnom, kako vi to također komentirate? Znači, gradska poduzeća jesu poduzeća grada Zagreba. U principu bi trebali biti maksimalno transparentni u svom poslovanju. Svaki zahtjev koji se upućuje i gradskim poduzećima treba biti obrađen vezan za informiranje i izvještavanje. Međutim, istovremeno, poduzeća jesu trgovačka društva i moraju isto slijediti određene propise i pravila koja vrijede za pogotovo holding koji je kotiran na burzi i ima određene ograde vezane za objavljivanje nekih podataka. Ja osobno mislim da bi bilo dobro da je građanima svaka kuna javna, znači svaka kuna koju smo mi uplatili ili kroz trgovačko društvo u vlasništvu grada ili kroz grad, da bi trebali imati jasnu informaciju o tome čemu je javno dostupno da bude. Tako je, da. Što se tiče dakle, još jednog velikog problema u gradu Zagrebu, a to je definitivno je prikupljanje i odvoz i odlaganje otpada. Eto, godinu dana je dakle, prošlo otkako je platforma Možemo sa koalicijskim partnerom SDP-om preuzela vlast u Zagrebu. Čini se dakle, da se tu, barem se o tako javnost misli, uglavnom da se tu nije puno toga napravilo i jednostavno građani kao da sve više i više gube strpljenje po pitanju toga. Strpljenje je prvi korak zapravo da uopće razumijemo da stvari ne idu preko noći, kao što nisu niti nastale preko noći. Neke odluke vezane za gospodarenje otpadom se desetljećima nisu donosile. I prirodno je da će nam trebati više vremena za razrješavanje određenih procesa, organizacijskih pitanja, upravljanja cijelim sustavom i isto tako uvođenjem novih tehnologija. I to je prvi zapravo moment je digitalizacija i to je nešto što nedavno je predstavljen srećom, zapravo taj projekt. Srećom tema na razini Europske unije i tu je za razliku od svih prijašnjih godina jedna olakotna okolnost. Ponekad je dobro i ne žuriti jer nam se otvore onda neke druge mogućnosti. A digitalizacija se financira iz europskih sredstava. Tako da ćemo moći, znači, što to znači da uvodite informatičke tehnologije u neke firme, poduzeća, organizacije? Morate dobro razraditi procese. Tko što radi, kada, gdje, kako. Kako bi mogli onda to isprogramirati i vidjeti gdje bi mogli biti vremenske uštede, uštede u ulaganju opreme, materijala, u organizaciji posla. I sve to zajedno se događa zadnjih godinu dana. Znači, skeniraju se procese, isto tako cijela ta priča oko sistematizacije, to se isto ne može kroz dva dana riješiti. Sve ono što prije nikad nije rađeno, sad treba iz početka i normalno da su, i prirodno da su ljudi... Mislite, počelo se od negdje rješavati. Ljudi, pogotovo kad idu promjene u organizacijama, ljudi su zastrašeni, neizvjesnost ih plaši, da li će zadržati posao, neće zadržati posao, da li će oni naći svoje mjesto u toj novoj organizacijskoj strukturi. A mislim da je jako bitno gledati i svakog tog djelatnika zaposlenog u svim tim poduzećima i uredima, da svako od njih ima određene kompetencije. Njih treba pronaći, otkriti ako ih do sad nisu koristili. I svjesni smo toga da postoje vrijedni i stručni ljudi koji su možda u nekom trenutku završili u krivom uredu ili u krivom timu ljudi sa možda nekim rukovoditeljem koji nije bio kompetentan da organizira posao. Tako, to su sve stvari koje su dugotrajne. Ne možete na od danas do sutra planiraju, otkriti tko što zna i kako treba raditi, pogotovo
i te neke inovacije i investicije treba pripremiti, isplanirati projekte i financiranje. A od 1.7. eto i kreće taj novi sustav koji je već najavljen, dakle, za otprilike mjesec dana. Isto prema vašim riječima, dakle, tu se vjerojatno rezultati neće vidjeti odmah, ali kao što vjerujem da je plan, dakle, gradonačelnika Tomaševića i zagrebačke vlasti, da se postave temelji da bi se benefiti od toga vidjeli u budućnosti. Ono što kreće od 1.7. Mislim, uopće ta tematika, ja mislim da je to prioritet cijelog ovog mandata i trajat će cijeli mandat, jer znamo da se ne mijenja samo kanta, spremnik, vrećica i dan odvoza i rješavanja onda kasnije tog otpada, nego je sve to zajedno i proces koji zahtijeva i od nas da možda mijenjamo neke navike, mentalitet, da se prilagođavamo nekim novim pravilima i da zapravo jedni drugima budemo dobri sugrađane. Uh-huh. Jer neko od nas je vrlo uredan i ima drugačije životne navike nego netko drugi ko baci još uvijek, ne znam, papirić na podjele ili jednostavno nema naviku razdvajanja. To, znači, to su stvari koje traju. Isto tako uvođenje novih tehnologija, to smo sad ispričali. Uh-huh. A taj 1.7. je datum kojeg smo mi dogovorili, rekli, od tog datuma kreću sve promjene. To ne znači da će 1.7. biti promijenjen, da će od noći nastat dan ili od dana noć. Znači, ne mijenja se sustav preko noći. Nego tad smo rekli, želimo neke stvari imati implementirane, provedene i da možemo onda krenuti dalje. Uh-huh. I što je jako važno kod javnih politika, kao što je, na primjer, i odvoz otpada i gospodarenje otpadom, da kroz vrijeme pratimo, znači da imamo sustav praćenja uspostavljen, da su jasno postavljeni pokazatelji kad, gdje imamo neke odstupanja, da li treba nešto unaprijediti, promijeniti, možda organizacijski nešto drugačije postaviti i onda tako zapravo kvalitetno upravljati svim tim procesima. Eto, zadnje pitanje, budući da se bližimo kraju ove emisije, nekako građani, vjerujem da postaju sve više i više nestrpljivi, 2 godine i 3 mjeseca prošle od nezgodnog potresa u gradu Zagrebu. Naravno da se gradska vlast mora surađivati sa državnom vlasti po pitanju, dakle, financiranja obnove i modela obnove grada Zagreba. Što vi mislite kako se eto trenutno odvija obnova Zagreba od potresa? Da, ono što, znači, koliko imam informacija, sve što se tiče obnove javnih, ono što je u vlasništvu grada i za što je grad odgovoran, je u procesu. Ima dosta, imamo popise projekata na svakoj sjednici, nam dolazi izvještaj o tome koji su projekti iz obnove financirane. I to uglavnom su škole, vrtiće, ustanove, taj dio koji se može na neki način nadgledat, pratit i o čemu odlučuje grad i gradonačelnik. Sve procese obnove koji su vezani za državnu razinu, za njih je nadležno Ministarstvo prostornog uređenja i graditeljstva, za njih je odgovorna vlada i na to mi ne možemo nikako utjecati. Ono što možemo, možemo pružati podršku građanima u pripremi dokumentacije, u pomoći oko vađanja nekih papira koje trebaju biti podloga za elaborate koje trebaju pripremiti. Kada obnova konačno krene, isto zapravo. Tako, pomoći u smještaju onima koji nemaju se kuda vratiti, pomoći kroz dodatne financijske pomoći i financijske mjere, ali u rješavanju obnove privatne imovine teško. Nadamo se da će se to i tu stvari još poboljšati u skorošnjoj budućnosti. Ovime smo došli do kraja naše današnje emisije. Gospođo Sumpor, hvala vam lijepo na još jednom gostovanju emisije iz Gornjega grada i mnogo sreće u budućnosti. Hvala puno. A hvala lijepo također i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije iz Gornjega grada. Novo druženje zakazujemo istome terminu, točno za tjedan dana. Ostanite dalje uz naš program. Do novog druženja, lijepi pozdrav i doviđenja.